kaj sam onda ja? Znate tu njegovu parolu, to su mi pričali ljudi iz Hrvatskog tjednika. Kad je jedanput je u Hrvatskom tjedniku izišlo, ne znam u kojem broju, da je Stjepan Radić najveći sin hrvatskog naroda. I kažu ljudi da su to donijeli. Titu na stol, da ti ja Dida rekao, je, u Boga, pa kaj sam onda ja? Ne može biti dva najveća. Najveća greška komunističkog režima u svakom slučaju je bila otvorena borba protiv katoličke crkve, odnosno bila kakva borba. Zapravo je on crkvu doveo na njene temelje, na mučeništvo. Krivo je shvatio, on je pokušao oduzeti crkvi svu imovinu, osiromašiti. Mislio je da crkva, da je njena snaga na materijalnom bogatstvu. Jednostavno je bio uvjeren, ako uzme materijalno bogatstvo crkvi, da će ona sama po sebi pasti.